Jako je važno da hrvatska javnost prepozna ko su sve akteri na hrvatskoj političkoj sceni. Ja to govorim stalno, to sam rekao jutros na jednoj konferenciji, to su organizirali mladi studenti prava. Bitno je vidjeti koje su političke stranke i ljudi, one, kada dobiju povjerenje da rade odgovorno i da se hrvatski narod, svi naši građani mogu povjeriti. Ovo što se zbivalo u SDP-u je loše za SDP. Imali smo situaciju da je sad novo izbačeni Bernardić prije par godina suspendirao današnjeg izbacivača Grbina. Sve to skupa je loše, oni su pali na niske grane, pokazuju duh netolerancije, neuključivanja. Čak neki komentatori, vaši kolege, uspoređuju to s HDZ-om, ja ću sad malo tu iskoristiti prigodu da odgovorim. Ovo što radi SDP nema nikakve veze sa HDZ-om koji ja vodim. HDZ koji ja vodim imao je unutar stranačku oporbu prema meni od prvog dana. Niko nije izbačen. Niko. Osim Milinovića koji je kao Šolović do 4 autobusa pred zgradom HDZ-a, gdje je nekoliko godina. Dakle, išli su rušiti tadašnju vodstvo HDZ-a 2020. u demokratskim izborima. Ljudi koji su bili ministri vanjskih poslova, potpredsjednici sabora, gradonačelnici, izgubili su, svi su ostali u HDZ, ovi koji su utekli sad u domovinski pokret, nešto se prosvjetili da nisu baš za HDZ, to sve smiješna priča.